Iako se iz gradskog budžeta za javnu rasvjetu godišnje izdvoji čak 1 000 000 maraka, građani Bijeljine nisu zadovoljni kako je grad osvjetljen. U gradskoj upravi svjesni su da bi sa toliko novca rasvjeta trebala da bude bolja, pa namjeravaju da sve živine sijalice, koje su veliki potrošači, a ne daju dovoljno svjetla, zamjene novom LED rasvjetom. Procjena je da će za ovaj zahvat biti potrebno 5 do 6 000 000 maraka u narednih 10 godina. Na području grada Bijeljina sa selima ima 18.400 stubova javne rasvjete. Stubovi i sijalice mijenjani su u gradu istovremeno sa izgradnjom kanalizacije, ali rasvjeta i dalje nepouzdana. Mještani naselja Galac kažu da rasvjete češće nema nego što je ima i da bi osvjetljenost trebalo da bude bolja. Ovdje je grozno. Meni dijete ide iz škole, moram da idem po nju, da plašim se. Baš ne radi već duži period. Više ne radi nego što radi. Oko 10-11 sati nije baš prijatno se vraćati, pošto nije ovdje baš saobraćaj nešto čest. Nije baš prijatno. Mislim da treba da bude više osvjetljeno. U gradskoj upravi priznaju da kvarova ima, ali dodaju da sve što se prijavi otklanjaju u najkraćem roku. Da bi unaprijedili javnu rasvjetu, prošle godine su raspisali javni poziv za izbor izvođača na zamjeni sijalica novom LED rasvjetom, ali je po žalbi jednog od učesnika konkursa Okružni sud u Bijeljini poništio postupak i obavezao grad da sprovede proceduru javne nabavke. Uvođenjem te nove LED tehnologije na području grada cilj nam je da smanjimo potrošnju za oko 500.000 maraka i u narednih 10 godina mi bi znači plaćali iz uštede električne energije upravo te sve radove. Tokom prošlog mjeseca uloženo je 55.000 maraka u postavljanje 12 stubova sa sijalicama u naselju Intergaj 10 u Majevičkoj ulici i osvjetljenje parka kod Saborne crkve.